Zamjenici gradonačelnika grada Crikvenice Silvija Crnić i Veselko Mutavgić uručili su ugovore o dodjeli nepovratnih sredstava 11 crikveničkih poduzetnika. Neki od vas su iskoristili priliku da se kandidiraju za više mjera i dapače, s obzirom da je to u skladu bilo sa našim općim programom, tako smo i odobravali sredstva. Zanimljivo je i nekako nam je drago da je dosta bila popularna mjera programa razvoja ženskog poduzetništva. Osim prijava za razvoj i nabavu strojeva i opreme te industrijskog i grafičkog dizajna, najveći broj prijava došao je sa strane ženskog poduzetništva. Ali evo, između ostalog bila je poprilično prisutna i mjera subvencioniranja nabava ugradnje strojeva i opreme. Iako smo konkretno kod te mjere imali možda i nekako najviše sugestija šta u stvari u nju treba uključiti, a šta ne, prvenstveno nekakva problematika koja proizlazi iz naše osnovne djelatnosti, to je turizam, pa onda nekakva ozbiljnija oprema i ozbiljnija proizvodnja nema baš nekakvog prostora za sad, iako nam je cilj u stvari potaknuti to. U iscrpnom i otvorenom razgovoru obrtnici su iznijeli viđenje trenutne situacije u svojoj branši u odnosu na zakonodavstvo i predložili niz mjera koje bi im olakšale poslovanje. Veselko Mutavgić složio se da bi najradije ispunio sve njihove želje, ali zakonski okviri su ti koji se moraju poštivati i svi ih se moraju pridržavati, pa je često puta neka dobra ideja jednostavno neostvariva. Obrtnici su se na kraju zahvalili na ovoj hvale vrijednoj pomoći grada Crikvenice i poželjeli da i dalje ovako kvalitetno i dobro surađuju. Obzirom da još uvijek nisu iskorištena sva sredstva osigurana u proračunu grada Crikvenice za ovu namjenu, predstavnici grada ovom prigodom su pozvali sve zainteresirane da se jave, tim više što je procedura dobivanja sredstava potpore vrlo kratka i jednostavna.